Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ja sam Tanja, a danas pravim kolač za sve ljubitelje čokolade, ali i vanilije. Naziv crno-bijela fantazija dovoljno govori sam za sebe kakvog je okusa ova slastica. Dva meka biskvita te bijela i tamna krema daju izvrstan okus, a tu je i glazura od čokolade na vrhu. Sve što je potrebno za uživanje nalazi se u ovom kolaču. Za biskvit trebamo jaja, šećer, oštro brašno, ulje, kakao u prahu, prašak za pecivo te prepečene mljevene lješnjake. Svijetlu kremu ćemo izraditi od mlijeka, gustina, šećera, vanilin šećera i maslaca. Za tamnu kremu trebamo slatko vrhnje i čokoladu za kuhanje. Na kraju glazuru pravimo od čokolade za kuhanje i maslaca. Prvo ćemo izraditi svijetlu kremu. Gustin ću pomiješati sa šećerom, vanilin šećerom i sve promiješati. Dodat ću i malo mlijeka i sve dobro promiješati. Grudice raspršite sa žlicom dok ne dobijete tekuću smjesu. Ostatak mlijeka stavljam da se zagrije do vrenja. Zavrelo mlijeko mičem s vatre i u njega dodajem pripremljeni gustin. Umiješat ću ga, vratiti na vatru i kuhati uz miješanje nekoliko minuta. Krema se zgusnula i stavljam je da se ohladi. Tijekom hlađenja povremeno je promiješajte. Prije izrade biskvita trebamo prepeći lješnjake u tavi. To možete napraviti i dan prije izrade ovog kolača. Kad su dovoljno pečeni stavljam ih kratko da se ohlade i zatim prebacujem na čistu krpu. Prekriću ih i nakon toga prijeći preko njih s valjkom. Tako. Lješnjake ćemo sada lako očistiti i prebaciti u zdjelicu. Očišćene i prohlađene lješnjake ću samljeti. Lješnjaci su spremni. Krećemo na izradu biskvita. Razbit ću cijela jaja i ubaciti ih u posudu. Dodat ću im šećer i sve pijenasto izmiješati. Zatim ću ubaciti ulje i kratko promiješati. U smjesu ću staviti i brašno, kakao i prašak za pecivo. Na kraju ću umiješati mljevene lješnjake. Smjesa za biskvit je gotova. Namastit ću kalup s uljem. Promjer mu je 24 x 24 cm. Ispod sam stavila i papir za pečenje da lakše skinem biskvit jer ćemo ga peći u 2 ture. Izliću polovicu smjese, razmazati je, poravnati rubove i spremna je za pečenje. Peče se u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva oko 18 minuta. Prvi biskvit je pečen. Odvojit ću ga s nožićem, ukloniti stjenku i ostaviti da se ohladi na papiru za pečenje. Isipat ću i drugu polovicu smjese i na isti način ispeći i drugi biskvit.
i njega ostavljamo da se ohladi prije završnog slaganja kolača. Na redu je izrada tamne kreme. Ulit ću slatko vrhnje u posudu i zagrijati ga do vrenja. Nakon toga ga mičem s vatre, te ću u njega natrgati čokoladu za kuhanje. Sve miješam izvan vatre dok se čokolada ne otopi. Tamna krema je gotova. Dovršit ćemo i svijetlu kremu. Prvo ću izraditi maslac sobne temperature. Zatim ću u njega postupno dodati kremu i umutiti je. Evo, i bijela krema je spremna. Prije slaganja kolača namastit ću stjenke kalupa. Oprezno ću uzeti prvi biskvit i prebaciti ga na dno kalupa. Na njega ću staviti bijelu kremu. Tako. Sada ću je zagladiti i poravnati. Stavit ću i drugi biskvit, te ću ga vrlo lagano pritisnuti da nasjedne na kremu. Na njega ću sipati tamnu kremu. Nadam se da i vama izgleda primamljivo kao i meni. Ova je krema tekuća, pa je ne treba puno poravnavati. Kolač sada ide na hlađenje u frižider pola sata prije dodavanja završne glazure. Glazuru ću napraviti od čokolade za kuhanje i maslaca. Miješat ću ih dok se ne otope i dovršiti izvan vatre. Glazuru ću sada nanijeti na kolač te pažljivo rasporediti po površini. Još malo završnog poravnavanja i kolač je gotov. Ide u frižider još 3,5 sata do rezanja i posluživanja. Kolač se ohladio i stvarno izgleda kao prava fantazija. Biskvit je mekan i ukusan, bijela krema nježno mliječna s okusom vanilije, no čak 2 čokoladna sloja ono su što daje glavni pečat ovom kolaču. Tamna krema već je dovoljna za ljubitelje čokoladnih okusa, a zajedno s čokoladnom glazurom ovo je zaista neodoljiva slastica. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na našoj web stranici receptura.com. Bye!